vitezovi dame i njihove svite oprizorit će srednjovjekovni Sisak. Utvrda Stari grad tako će se ovu subotu u sklopu prvog po redu Sisačkog srednjovjekovnog festivala ponovno pretvoriti u dom svojih prvih junaka. Održat će se jedan srednjovjekovni festival na kojemu želimo zapravo na neki način vratiti se u razdoblje kasnog srednjeg, ranog novog vijeka, dočarati način života, način ratovanja, glazbu iz tog razdoblja, gastronomiju. Pomalo mračni srednji vijek sa svim svojim viteškim redovima, bitkama, spravama za mučenje, uvijek je iznova zanimljiv za prepričavanje. Naši gosti biti udruga Aureus Unicornis, Družba vitezova Zlatnog Kaleža, Dubovački streličari, vitezovi Ružice grada, Senjski uskoci i dragi gosti iz Češke, skupina Kodex koja će pjevati srednjevjekovne napjeve. Utvrda Stari grad u srednjovjekovnom izdanju otvorit će svoja vrata za posjetitelje u 12 sati popodne. Udruga starih zanata iz Koprivnice koja će upriličiti jedan srednjovjekovni sajam. Imat ćemo izložbu sprava za mučenje, a ono što će, vjerujem, najviše privući pažnju naših posjetitelja je uprizorenje opsade utvrde. Imat ćemo jedno scensko uprizorenje, bojeva kršćanske vojske i Osmanlija koji su se od 1591. do 1593. ovdje odvijali na prostoru oko utvrde Starog grada i u samoj utvrdi. Imat ćemo prvo uprizorenje u 15 sati, zatim će se u 16 sati sve udruge predstaviti posebno sa svojim programima. U 18 sati ćemo imati još jednu opsadu utvrde da bismo se u večernjim satima povukli u samu utvrdu. U srednjem vijeku vitezovi i djeve u svojim su dvorcima i utvrdama znali spravljati fine recepture s divljači, a neke od jelovnika toga vremena moći ćete probati i u subotu. Zajedno s Kulinarskim institutom ćemo ovdje pripremiti i srednjovjekovna jela koja će svi naši posjetitelji moći degustirati. Biće tu na ponudu i vina. Kako je doista izgledao srednji vijek o kojemu čitamo u knjigama, tko su bili pravi junaci toga doba, pogledajte u subotu u utvrdi Stari grad.